Lijepa hajer voda, zar ne, narode? Evo, Ahmet se ovdje potrudio da napravi ovu hajer vodu. Vidite kako je čovjek lijepo napravio u svom trošku. Sve pogledajte, kamen, sve, čista voda za piće. Tu ovdje odmah nalazu u Srebrnik kad se ide iz pravca Orahovice, ali opet na djelu krkanluk ovaj ovdje. Evo vidite, domaći krkanluk, da ga tako možemo nazvati, ne znam ja, krkani opet na djelu. Evo vidite, čak imaju ovdje, zamislite ovo, neko je bio mrtko ponijeti. Znači, uzmi poslije vode, krkni plastiku, tu kao sama će plastika otići. Pogledajte smeće. I ovo lijepo, jer ovo je bilo teško da neko uzme ovu kesu sa sobom i da ponese. Nego, kogod šta pojedi, baci ovdje, ima neka kanta, ali izgleda da se ona redovno ne odnosi. Ali, ne morate ostavljati smeće ovdje, raje. Ne znam zašto, nije mi jasno zašto svi ostavljaju smeće ovdje. Znači, ovdje nije kanta ni potrebna. Svako može svoje smeće odnijeti sa sobom. Svako to može odnijeti sa sobom i zato poručujem svima koji idu na izlete, koji piju vode ovako sa izvora, sa hajer voda, da ne ostavljaju smeće pored vode i na javnim mjestima. Jer svi ovi ljudi koji su ostavili ovo smeće, 99,9% su bili sa autom, sa biciklom. Znači, niko neće ovdje ići pješke pa ovdje ostaviti smeće. Znači, poneste smeće sa sobom. Nema čega, nema. Od kajmaka, soka, šta je ovo? Ulje, sirće. Evo vidite. To znači da je neko donio maksu smeće ovdje i bacio. Znači, nije pojio ovdje sendvič i jogurt postavio, nego neko otkući se smeće donosi. Ja ću sljedeći put, kad bude imao vremena, početi ovdje zavjerivati, možda ima i računa ovim kesama, možda bude pisao neče ime i prezme, pa ćemo ga onda javno, onda ćemo ga javno prozvati. Pa nek se onda srami i crveni. Pozvao bi svu raju u Bosni i Hercegovini da ovako snimaju ova smeća, da bi se te osobe postidle koje ovo radi. Znači, da ovako snime kao što snimim ja. A najviše pozivam omladu da to radi i djecu. Da se nauči šta valja, a šta ne valja. Veliki pozdrav za krkane iz Srebrenika. To je pozdrav samo zato da bi se malo osvijestili i došli tu obe.